Dragi gledatelji, dobar vam dan. Epidemiološka situacija s koronavirusom u Hrvatskoj je povoljnija. Mjere su popustile pa smo i mi napustili sigurnost našeg studija. Zeleni zid smo zamijenili pravim zelenilom, a svjetlo reflektora danjim svjetlom. Gledate Epidemiju ljubavi. Broj oboljelih od koronavirusa je u padu. Ljudi se vraćaju na poslove i u crkve. Duhovno stanje u društvu je bolje, zavladao je optimizam. A iskreno iščekujemo i potpuni gospodarski oporavak pa da i materijalni status svih ljudi bude osiguran i optimističan. Nadamo se da je i ova emisija tračak radosti u vašem danu. Recept je prokušan. Red duhovnosti pa red književnosti. Salezijanac Don Ivan Terze pa glumac Trpimir Jurkić. Uživajte! Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji, evo pozdravljamo vas sa Splitskog mana. Nismo više u našem oratoriju, sad se nalazimo ovdje na dvorištu. Jučer smo proslavili nedjelju dobrog pastira, pastira koji evo poziva, koji poznaje sve nas, koji poznaje svoje ovce. Jučer smo i molili za nova duhovna zvanja. Danas vam želim predstaviti jednog sveca koji je posebno dao sve što ima, dao cijeli svoj život za nova duhovna zvanja. Naime, to je jedan salezijanac, Slovak, svećenik koji je proglašen nedavno i blaženik, mučenik. Tituš Zeman, zanimljivo ime, rodio se u Slovačkoj, postao je salezijanac i čudom je spašen u onom trenutku one barbarske noći kad su komunisti zatvorili sve samostane i vidjevši situaciju u svojoj zemlji, tešku situaciju, odlučio je pomoći svim klericima, svim bogoslovima, svim onima koji su htjeli evo, postati svećenici da prijeđu u Italiju, da idu u zemlju gdje će se moći školovati. Tako je uspio i uspio je pomoći da 30-ak mladića prijeđu u Italiju i nastave školovanje da postanu svećenici. Prilikom treće ekspedicije, kad je preko granice do Austrije vodio te mladiće, bio je uhvaćen, bio je zatvoren, podnio zatvorima, u zatvorima je podnio veliku, veliku muku. Bio je jako mučen, od tih posljedica je kasnije umro. Bio je i osuđen na 25 godina teškog rada, ali je bio i u zatvoru označen kao onaj koji treba umrijeti. Nakon 13-14 godina pušten je, živio je kod svog brata, svi redovi su bili zabranjeni, nije mogao nastaviti biti svećenik, ali nakon nekoliko godina posljedica mučenja on je i preminuo. Cijelog je sebe dao. U svojim spisima koje smo našli nakon njegove smrti rekao je da sve muke koje je podnio nisu ništa ako je pomogao jednome ili dvojici mladića da dođu na njegovo mjesto i da budu svećenici. Evo, braći i sestre, danas razmišljajmo o tome koliko mi molimo za zvanja, koliko molimo za nove svećenike, za nove časne sestre, za redovnike i redovnice, kako bi oni ustrajali u svom zvanju i kako bi ostvarili ono što je Gospodin naumio za njih, da budu iz naroda uzeti za narod. Evo, danas posvetimo i molitvu za sve one koje Bog zove. Nakon čitanja pisama starijeg đavla mlađemu, engleskog pisca Clive'a Staplesa Lewisa, okrećemo se domaćim autorima. Današnje najave snimamo na starom splitskom groblju Sustipanu, koje je odnedavno i mjesto spomenika hrvatskom književniku i pjesniku Tonču Petrasovu Maroviću. Upravo ćemo njegove pjesme slušati u narednim epizodama. O dijelu Tonča Petrasova Marovića možemo govoriti satima. Riječ je o jednom od važnijih pjesnika i dramatičara novije hrvatske književnosti, čiji se diskurs podjednako naslanjao na biblijsku, ilirsku, starohrvatsku i pučku baštinu. Nije slijedio trendove u književnosti, već je ostao vjeran Dalmaciji, a ponajprije Splitu i njegovoj okolici. Ostao je neraskidivo vezan uz njene priče i traume. Jedna takva trauma vezana je i za ovo mjesto. Marović je svojom antologijskom sonatom za staro groblje na Sustipanu snažno poetski kriknuo protiv tragičnog i bolnog događaja iz novije splitske povijesti, uništavanja trajnog počivališta Splićana od strane komunista 1959. godine. Među 50.000 pokojnika na Sustipanskom groblju bili su pokopani mnogi istaknuti Splićani i krasili su ga spomenici najvećih hrvatskih kipara. Ali te se godine na grobnice i spomenike krenulo dinamitom, ostaci pokojnika bacani su u more i krao se mramor. Sustipan je uskoro pretvoren u park. Spomenik pjesniku Maroviću na ovom mjestu ujedno je i memento na taj vandalski čin.
trebalo je hrabrosti i odlučnosti za napisati ovakvu pjesmu u prošlim režimskim vremenima. Svima nam je danas potrebna Marovićeva hrabrost i odlučnost da iz ove epidemije i krize izađemo kao jači i kvalitetniji ljudi. Neka ova epizoda Epidemije ljubavi bude maleni virtualni spomenik hvale ovom velikom splitskom pjesniku. U onom trenutku na litici, u podne kada je sunce kao pogled strašna anđela, na rubu hridi nadnesenoj nad more, a pod agavom što podnosi urezena imena ljubavnika na svom lišću koje je upornost, bijaše nešto od sveobimnosti časa, nešto od bezvremlja, nešto od vječnosti, čiju suglasnost ne trebamo tražiti spoznajom kad smo sam i poniranje. Bijaše nešto od nestanka koji se ne da uokviriti jer smo nemoćni u sprečavanju. Mi smo uvijek posljedak, dolazimo iza sebe, a on je naš pravi odlazak. Mi smo kao onaj koji ima putovati, pa strpan u kofere žuri na vlak i zakasni. Kako se možemo snaći poslije toga, a da ne izgledamo kao zauvijek zakašnjeli, kao ostavljeni tamo odakle su nas otpremili i oprostili se s nama? O staro groblje, nesustjepano. Za svoju predsmrt, prisan mladosti, što je odavno na izmaku jer je jedina postojanje, nemam drugog mauzoleja koji ne bi morao biti tuđiji. Uzimam te jer ne čekam da me pokopaju. Moja smrt je k meni i samo od mene. A oni to ne mogu i stoga ih optužujem s tijelom koje i tako moraju vratiti. Ja sam moja bitnost, a to što ne mogu ponijeti u njoj samoj i sve njeno, nije moja krivnja ni zasluga. Nestanem li, potpuno li nestanem, ne treba me itko prisjećati, dozivati. To može biti samo krađa koju nisam u stanju pravodobno prezreti. Nitko ne bi smio iskapati mrtve, jer možda jesu samo zato da ih nemamo. Ali tko mari zato kad je otimanje izjednačeno s oslobađanjem? Svatko ulazi u svačiji vrt smrti. Crkvu na vrhu brijega odavno porušiše, kako bi je lakše mimoišli. Oltari otetih drumova pred koljenima noći bježe. Nitko ne bi smio iskapati mrtve. Nitko i ni zašto. S korijenjem muka u dubokom dnu, može li prolistat govor na stablu tišine kad ga nemam reći jer se mrtvac koji je izgubio smrt pa joj traži ukopišta, za utjehu samo, za smijan plač što se rasuo preko obraza ko pjesak, jer sam tučen obručima smijeha, slijepljen sapunicom veselja, a čitavo vrijeme sam gledao kako suze teku ispod steznika života i svi su hodali koje sam sretao, a nitko nije držao bol duboko na dlanu. Svi su ga bacali u košare za otpatke i hodali dalje. A kad su stali, bili su nigdje. I onda naume iskapati zaboravljene mrtve da bi nešto započeli. Ja sam vikao, nitko ne bi smio, nitko ne bi smio iskapati mrtvace. Ali tada izgubi glas, po njihovoj zapovjedi valjda, i sada šutim jauk. No on je sam, neotet, i mogu da ga nastavim. Zato kažem, ne dirajte moja mirna groblja, jer kamo ću s tolikim smetovima kostura kojima me opterećujete? Ako sam oslobođen vas, onda sam to sobom učinio i nije istina da sam to mogao dovesti do potpunosti. Jer kad sam dobio krv kojom ste nastavili obojivši je sobom, nije mi bilo moguće, kad je toliko tekla u vama, zamijeniti je svojom. I tako ostah sputan vašom sličnošću, a sam. Može li se više plakati s licem na licu zemlje?
Može li se više glasno plakati, da se ne zamrzimo i prije nego su nas čuli? Koliko samoubojica, koliko grobova je poleglo u našem smijehu. Nitko nema pravo na tuđe smrti. Zašto ih moramo skrivati za posuđenim licima, kad nas izvan nas nigdje nema? Uokolo nas noć, mrak pod nočem presa, mladi žišci u fenjarima drhtije pod dahom tišine, bijela staza u poniranje, ulazimo u svoje mukove po mrtva krila anđela, čiju kamenu smrt dlanovima zavolimo, a kad se obaziremo, nema nas. No iznenada ples dječaka u dvorištu mrtvih i učini nam se toliko svjetla, križevi su pobjegli u daleke nebosklone, a mrakovi su u okrug primorani. Mutnoća je polegla u njih, jer su okvir. Slike je nestalo i mi smo negdje daleko pali. Trčimo pred zaboravom da nam sve ne otme. Hoću li se ikad naći sav na putovima i zadržati se, a da se nigdje ne sklanjam? Treba samo odahnuti kad ikad između svojih zapečačenih plačeva i biti muk, neotisnut i čist.